zato se ovim putem zahvaljujem svim ostalim sindikatima u KBC-u Zagreb koji su došli podržati ovaj naš napor da povećamo našu plaću. Ja ću vam sada probati pročitati ovih nekoliko rečenica iz kojih bi možda trebali shvatiti u stvari što je sukus naših problema i da mediji napokon prenesu hrvatskoj javnosti. Da je dosta da se naš javni novac troši na nekakve Agrokore, na nekakve privatne firme, a da nema novaca nikada za nikoga u sustavu. U Republici Hrvatskoj sustav zdravstva danas je suočen s brojnim problemima. Alarmantan nedostatak radnika koji dovodi do zatvaranja ili spajanja pojedinih odjela u zdravstvenim ustanovama, potplaćenost i neadekvatni uvjeti rada, razlog su za sve veći odlazak u inozemstvo, višegodišnje zanemarivanje sustava i nezainteresiranost vladajućih struktura za rješavanje nagomilanih problema. Koliko je još ostalo vremena do potpunog kolapsa zdravstvenog sustava, moramo se s pravom pitati. Sindikati godinama upozoravaju na manjkavosti u zdravstvenom sustavu, zahtijevaju povećanje koeficijenata složenosti poslova, odgovarajuće uvjete rada, poštivanje kolektivnog ugovora. Plaće u sustavu su ispod nacionalnog prosjeka u odnosu na mnoge zemlje u EU, no plaće nisu jedini problem s kojima se medicinske sestre i medicinski tehničari, liječnici, fizioterapeuti, laboranti, kuhari i ostali zdravstveni i nezdravstveni radnici susreću. Jedan od gorućih problema su neadekvatni uvjeti rada, neprovođenje zaštite na radu. Sve veća izloženost agresiji i fizičkim napadima koji su u zdravstvenim ustanovama sve učestaliji. U sustavu je puno propusta i zanemarivanja. Dok kada se moje pitamo? Dok se svi ne iselimo i dok ne počnemo našu Republiku Hrvatsku naseljavati sa nekim ljudima iz trećih zemalja. Zaposleni u sustavu zdravstva su savjesni i odgovorni u radu, te ni u jednom trenutku svih ovih godina nisu ustali protiv rada, jer su svjesni činjenice da su tu zbog pacijenata i da je njihove potrebe vrlo često nužno staviti ispred svojih prava. No problem nastaje u odnosu zdravstvenog sustava prema zaposlenima, jer dok se od njih očekuje da žrtvuju svoje zdravlje, istovremeno im se njihov rad odbija platiti. Radimo jako puno i želimo raditi, no tražimo da se naš rad prizna i cijeni, da se osiguraju adekvatni uvjeti rada dostojni svakog čovjeka. Tražimo pravednu i dostojanstvenu plaću za svoj rad. Dakle, ne govorimo o onima koji imaju prosječnu plaću, dakle ona je negdje između 5.500-6.300 kuna. Ali želim ono opet napomenuti, mi smo u svakom trenutku spremni doći kada je god potrebno na naše radilište i jednostavno potegnuti onoliko koliko treba. Medicinske sestre ostaju same raditi na 20 pacijenata i sad zamislite da vama 20 pacijenata odjedanput zvoni i kaže da treba nešto. A dok u EU, znači u zemljama kojima smo sada razgovarali, jedna sestra skrbi otprilike za 3, najviše 4 pacijenta, sve ostalo je se dodatno plaća. Taj prekovremeni rad počeo biti veliki intenzitet. Međutim, ono što se sada događa, a to je perfidnost uprava, na način da zabranjuju prekovremeni rad i umjesto da budu 2 ili 3 medicinske sestre, a trebalo bi biti 5, vi padate na tu jednu medicinsku sestru kako bi izbili taj prekovremeni rad.